danas kišovito, maglovito, vjetrovito. Evo jednom novom ambijentu, sasvim. Evo vidimo šta se došava. Evo lijepo piše gdje se nalazim gore. Dandenong Market. Vrlo interesantno kako su ovdje izložene spavače sobe, evo. Gdje se može gore spavati, jer ako ste recimo umorni, a zamutate ovdje u Australiju Dandeno, onda imate ovo sobe na otvorenom ovdje. Vidite kako je to napravljeno. Imate sobe na otvorenom. Evo ga. I papuće imate ovdje, vidite. Znači da se odborite i prespavate. E, ujutro, vidite, kad ustanete odavde, sa ovog mjesta mislim, imate doručak na suprotnoj strani, pogledajte. Evo vidite, ja mislim da ćete biti zadovoljni doručkom. Gledajte koliko su ovo jaja. A imamo i virtualni kokoši, jel? Koji nosi ova jaja. Pogledajte, evo ima je ovdje, ja ću te pokažem. Znači, to su kokoši. I horoz je tu, jel? Jer kokoš ne može bez horoza, normalno, da nosi jaja. Znači, imate komplet ugođaja ako zalutate ovdje u Dandenong. Eto, toliko za danas. Još jedno, da pogledamo. Znači, imate doručak i tamo besplatno spavanje. Toliko.